sklopu Biljanskog ljeta na otvorenom amfiteatru osnovne škole Mehurići održana je svečana večer Ilahija. I ovaj događaj, kao i svi do sada, privukao je veliki broj posjetitelja. Večeras, kao što vidite, imamo u okviru naše manifestacije večer Ilahija. Jedan vjerski program, vjerski dio naše manifestacije. Želio bih istaći da je naša manifestacija nastala kao plod rada jedne grupe mladih umaka, iskrenog rada jedne grupe mladih umaka prije nekoliko godina. Njihovim predanom radom danas imamo manifestaciju. Manifestacija je nastala u znak sjećanja na sve naše borce, pripadnike Armije Republike Bosne i Hercegovine i patriote naše za sve ono što su radili u protekloj agresiji na Bosnu i Hercegovinu, odnosno mi im se na ovaj način zahvaljujemo i sjećamo se i dajemo poruku da nikada nećemo zaboraviti agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Pored sportskog imamo kulturne događaje, imamo i vjerski program. Želim da se zahvalim uzvišenom Allahu koji nam je podario slobodu i sigurnost da se ovdje u ovom ambijentu i na ovaj način možemo ovako okupiti. Mnogi muslimani u svijetu, nažalost, nemaju tu mogućnost. Gazu po tom pitanju je možda i suvišno više ispominjati, ali evo pročitao sam vijest pred akšam namaz da je našu bratsku, prijateljsku zemlju Tursku pogodio zemljotres koji je izazvao rušenje u jednom gradu 10 zgrada. I onda kada vidimo kako nas Allah čuva, ne možemo, a na tome ne biti zahvalni. I što više budemo Allahu zahvaljivali, On će svoje blagodati prema nama uvećavati i učvršćivati. Moje misli i poruke idu u sljedećem smjeru. Mi smo prošle godine kazali, pošto je izrodila nekoliko jako lijepih događaja, pa smo kazali zašto to ne bi bilo ovako napravljeno u okviru jedne manifestacije koja traje više dana, koja će povezati dijasporu Bile i one koji žive ovdje neprekidno i evo nazvali smo je Biljansko ljeto. A onda je, znate kako to ide i kako to Efendija Memić lijepo reče, sve je to lijepo, međutim kad se treba raditi onda ostane to na jednom manjem broju ljudi, entuzijasta. I evo ovdje, znači ovaj organizacioni odbor na čelu sa našim Musićem Suadom je iznio. Svojim izvedbama i porukama učesnici su publici priredili nezaboravnu noć ispunjenu duhovnim nadahnućem. Moderatorica večeri bila je Hanena Husić, koja je svojim vođenjem dodatno obogatila program i atmosferu, a događaj je završio uz tople aplauze i zajedničku zahvalnost učesnicima i organizatorima.